Dragi prijatelji, želim izraziti svoje mišljenje o pitanju pobačaja. Iako ono u užem smislu ne spada u nadležnost predsjednika Republike, riječ je o vrlo važnom etičkom, društvenom i političkom pitanju u kojem bi svaki ozbiljan političar trebao dati jasne odgovore. Kao čovjek koji drži do svojih uvjerenja, polazim od svoje vjeroispovijesti, katolik sam, odkad znam za sebe, kao katolik kanim i umrijeti. Polazim i od toga da živimo u društvu koje teži biti slobodnim, demokratskim i sekularnim. Nikakav problem nemam s time, što više, dijelim te iste ciljeve. Želim kao Hrvat i katolik živjeti u demokratskom i snošljivu društvu i želim imati pravo i slobodu reći što mislim, pa neka većina o tome sudi. Temelj zdravoga i slobodnog društva je čovjek i njegovo pravo na život. Tužnom činjenicom smatram da se danas, uza sav znanstveni i tehnološki napredak, pravimo kao da ne znamo što je čovjek, što je život, što je muškarac, a što žena. Naime, ako uništite temelje, zgrada se ruši. To je ono što nam se danas događa. Ne možemo društvo graditi na laži i očekivati uspjeh. Kao katolik, znam da je svaki život jedinstven, neponovljiv, svet i darovan od Boga. A znam i to da crkva osuđuje grijeh, a ne griješnika, Baš kao što znam, da kršćansko milosrđe vrijedi više od krute forme. Ali moji stavovi nisu određeni samo mojom vjerom, nego i mojim znanstvenim i svjetonazorskim uvjerenjima. Volim ljudska prava i slobode, smatram da sva ona proizlaze iz prava na život. Volim i znanost, smatram da ona jasno dokazuje kako život započinje začeće. U ostalom, potpuno je jasno da smo u nekom trenutku svi mi bili u majčinu krilu. Naglašavam, Život počinje za čećem, a vjernička mi je i opća ljudska dužnost štititi ga do prirodne smrti. Nije to izraz vjerskog fanatizma, nego izraz ljubavi prema životu i slobodi koji je utemeljen i na vjeri, ali i na znanstvenim spoznajem. Pritom, na raspravo o pobačaju ne gledam kroz prizmu iznimnih životnih situacija jer smatram da se na taj način želi zamagliti bit problema o iznimnim situacijama kao društvo možemo i moramo razgovarati i za njih imati razumijevanje. Ali i tada mora biti jasno da pobačaj predstavlja uništenje nevinoga ljudskog bića. Odbijam dakle logičke, retoričke i moralne akrobacije onih koji u najozbiljnijim pitanjima žele sjediti na dvije stolice ili, biblijski rečeno, služiti dvojici gospodara. Odbijam biti licemjer koji pitanje pobačaja svodi na pitanje gospodarskog napretka i životnog standarda, iako je jasno da pobačaj kao društveni problem i fenomen nije izoliran od drugih okolnosti koje možemo i moramo popraviti. Odbijam sve pokušaje da se zagovornike prava na život marginalizira i diskvalificira iz javne rasprave optužbama za fašizam, vjerski ekstremizam i sl. Takve optužbe smatram štetnima za naše društvo i za razvoj demokracije u Hrvatskoj. Na kraju, odbijam i sve pokušaje da me se ucijeni instrumentalizira i marginalizira kako s lijeva tako i s desna u ovu bitku sam krenuo zato što želim mijenjati hrvatsku a to ne mogu napraviti sam nemam autoritarnih težnji ni ovlasti ali da bih mogao poticati rješavanje pitanja koja smatramo važnima te njihovo zakonsko oblikovanje potrebna mi je potpora većine hrvatskih građana bez njih ne mogu ništa ali svojim imenom i svojim uvjerenjima ne trgujem ni s tom potporom niti bez nje nisam bio na prodaju ni onda kada su zainteresirani kupci bili puno jači i ozbiljniji igrači od današnjih nije me se moglo kupiti i ocijeniti ni onda ne može se to ni danas a neće se moći ni sutra